Natječaj je zanimljivo objavljen u Slobodnoj Dalmaciji. Obavještavati lokalne poduzetnike, ugostitelje, obrtnike, građane, lokalnu samoupravu, ono što se dešava ako ove natječaje, a ne samo za novi, nego i za ono, objavljaju u Slobodnoj Dalmaciji koja nije uopće dostupna našim građanima. Revoltirani na sjednici gradskog vijeća 17. ožujka, svi su vijećnici odlučili tražiti poništenje odluke Ministarstva poljoprivrede. Njima su, kao i Županijskom državnom odvjetništvu, poslali svoje očitovanje, a nadaju se i susretu s ministrom Jakovinom koji sljedeći tjedan dolazi u Istru. Ukoliko ne naiđu na suradnju, spremni su na građanski neposluh. A to znači od blokade, zauzimanje prostora, sadnje stabala, istraživanja na tom prostoru, sve ono što smatramo da je u okviru, naravno, nenasilnog očitovanja je ono što ćemo predlagati. Ali kao što znate i sami, sve ono što krene od dobre volje, od nenasilne želje, može se uvijek oteti kontroli. Na zelenom pojasu uz more planira se naime gradnja beach bara. Zahvat bi zauzeo 200 metara kvadratnih. Novi građani su ogorčeni jer iz hrvatskih šuma nisu prethodno utvrdili o kakvom se terenu radi. Pa je ministarstvo bez valjanih činjenica donijelo odluku o koncesiji. O spornom području već 50 godina brine grad Novigrad, a ono je namijenjeno sportu i rekreaciji. Taj prostor nema pristupa, nema puta, nema vode, nema struje, nema kanalizacije. Netko pokušava otvoriti ugostiteljsku djelatnost. Pitam se kakvu ugostiteljsku djelatnost želi netko iz Zagreba otvoriti na tom otoku, tko će omogućiti tim gostima normalnu ugostiteljsku djelatnost, tko će omogućiti higijenske uvjete na tom prostoru, tko će omogućiti dostavu, pražnjenje kemijskih WC-a. Milost podsjeća kako im, iako na to imaju pravo u gradu, nikad nije palo na pamet da na ovom pojasu dodijele koncesije za obavljanje ugostiteljske djelatnosti. Ovdje građani šeću i odmaraju ljeti. Slažu se s njime i u novigradskom SDP-u. Smo zaključka da je to podmetnuto ministru da potpiše u svoj onoj sili dopisa koje dobiva, da je to jednostavno potpisao. Jer mislim da je vidio tekst, da je pročitao tekst, vjerovatno ni u ludilu on to potpisao ne bi. U znak protesta prije nekoliko dana građani su ovdje zasadili nova stabla. Vidjet ćemo šta će biti. Mi se nadamo da demokracija postoji ipak u Hrvatskoj i da će ministri i Zagreb i više instance čuti naš glas. Zauzet će se novi građani i kod istarskih saborskih zastupnika kako bi se o ovom problemu raspravljalo i na aktualnom satu u Hrvatskom saboru.